Ovo je voda takozvana Ambaruša. Vjerovatno nekad bio ambar, pa potom je Ambaruša. Koja je najbolja ovdje voda? Sjećam se da moja pokojna majka kada je mene rodila, ne sjećam se, nego se sjećam da su mi pričali, ošla u Zenicu, imala je trbušni tifus, a ja sam ošao kod moje bake. Samo je govorila, dajte mi vode sa Ambaruše da se napijem, odmah ću ozdraviti. I moja pokojna baka došla je sa ponora, donijela je ove vode i ona se podigla na noge. I nije više nikad ni legla. Ova je voda izliječila moju baku. Voda Ambaruša. Eto, to je ta voda. I opet da kažem, a gdje da se ode, najdraže su zavičajne vode. I što sam rekao, ne valja dvije vode miješati pa piti. Dakle, nikada ne valja dvije vode. To je narodna poslovica koja je sasvim tačna. Ova je dobra voda i nađete još jednu dobru vodu i da ih smiješate. Znači, pijete jednu, pa malo se odmorite, pa pijete drugu. A da ih smiješate i pijete, to ne ide. Pjesmu koja se otvorila. Da, ne da dokažemo ni slučajnost, nije slučajna, ali ako treba i to je dokaz. Misli odlaznika. Odlazim u rat ko u ne zna. Vratit ću se ranjen ili stran. Sve ove dane bez mene moja žena sanja uspomena. Ako se sve ruši, zgari, nestaće ljudi kao stvari. Mrtvi kroz žive govore hoće novu državu da stvore. Lažna istorija, to prošlo, u sani život ljudima došlo. Iz pernastih jastuka, snova, mač, mržnje, još s Kosova. Đavo predvodnik na vrhu čiode, zamamno kaže, priđi mi rode. Zračak nade kroz haos luta, nema znakova pored puta. Pametni ćute budale govore, a lopovi ulaze kroz zidove. A svijetom kruži opšta slika, Bosna je zemlja krvnika. U pepelu ću vatru naći, iz koje neću živ izaći. Možda će samo zrela duša na rijeci života da zapljenuša.